Danas, kada posljedice klimatskih promjena osjećamo na vlastitoj koži, nužna su rješenja koja će nam osigurati opstanak na planetu. Zato su u središtu mnogih znanstvenih istraživanja obnovljivi izvori energije, te njezina učinkovita raspodjela i potrošnja. U vrlo bliskoj budućnosti ćemo imati vrlo veliki udio elektrana kojima ne možemo baš tako jednostavno upravljati, poput solarnih panela, vjetroagregata i sl. U takvom elektroenergetskom sustavu koji je dekarboniziran, odnosno luči iznimno malo CO2, što je ono što čemu težimo, je jako teško zadovoljiti jedino ograničenje elektroenergetskog sustava, to je da proizvodnja i potrošnja u svakom trenutku moraju biti jednaki. Dakle, mi kad upalimo svjetlo, neka elektrana negdje mora malo povećati svoju proizvodnju da bi to namirila. E sad, budući da imamo većinu vjetra, to jest imat ćemo većinu vjetroelektrane i solarne panele, ne možemo reći vjetru da jače puše u nekim trenucima, tako da se cijela paradigma sustava mijenja, a to je da su potrošači ti koji će morati sudjelovati u uravnoteženju sustava. A kako bi u budućnosti potrošači mogli sudjelovati u ravnoteži energetskog sustava, u ovom laboratoriju za odziv potrošnje dizajnirana je pametna kuhinja. Zamisao je da kućanstvo samo proizvodi, skladišti i troši svoju energiju, te aktivno sudjeluje na energetskim tržištima. Ovo je kuhinja, ali u principu sadrži većinu potrošača električne energije kao i svako drugo kućanstvo cijelo. S te strane, osim ovog što vidimo ovdje, ono što je ovdje priključeno, odnosno radimo na nekim stvarima, su solarni paneli koji se nalaze na krovu, punionice za električna vozila i baterijski spremnik energije koji je stacionaran. Mali stacionarni baterijski spremnik energije koji se može puniti i prazniti, koji dodaje tu fleksibilnost. Jer onda ako se traži od vašeg kućanstva da smanjite potrošnju električne energije, možete prazniti tu bateriju, čime efektivno smanjujete potrošnju kako se to vidi iz sustava. A kako bi taj sustav mogao što učinkovitije raspodijeliti energiju, a da pritome ne naruši komfor korisnika, znanstvenici marljivo rade na razvoju aplikacije koja će upravljati svim električnim aparatima spojenima na Wi-Fi. Mnogo nas ovdje radi na matematičkim modelima koji se ugrađuju i u napredne aplikacije za upravljanje uređajima, ali koriste se također za nekakvo planiranje, optimiranje pogona kućanstava. Takvi modeli se često temelje na linearnom programiranju koje je zapravo opisivanje ponašanja uređaja u kućanstvima pomoću matematičkih jednadžbi koje su jako jednostavne. Cilj aplikacije je da mi dakle, možemo u svakom trenutku vidjeti potrošnju tih uređaja i simulirati odziv potrošnje. Dakle, ako su svi uređaji upaljeni u isto vrijeme, ne moraju svi, ovisno o aplikaciji kako se razvije, da aplikacija sama može upaliti i ugasiti uređaje ovisno o prioritetu kojim mi zadamo. Uređaji bi komunicirali sami sa sobom. I isto tako na frižideru možemo pogledati ako su recimo vrata otvorena, ostala i nama na aplikaciji to javi da su vrata otvorena. Osim uspostave odgovarajućih komunikacijskih kanala, softver će dodatno obrađivati podatke o prijašnjoj i planiranoj potrošnji kućanstava, te na temelju toga prognozirati njihove potrebe. U cilju je na što manjoj vremenskoj skali, dakle u satu ili u minuti, već zapravo bi bilo bolje predvidjeti kako će korisnikova potrošnja se kretati. Zapravo iz tog naučenog ćemo iz prijašnjih podataka moći to primijeniti na budućnost i zapravo značemo kako možemo korisnikovu potrošnju promijeniti da pomogne sustavu, ali istovremeno da njegova udobnost ostane nenarušena. Primjena ovih rješenja samo je početak u stvaranju pametnih kućanstava koja će u budućnosti plaćati manje račune za električnu energiju te uvelike pridonijeti očuvanju okoliša i održivom razvoju.